U hadisu koji prenosi Ebu Hurajra radijallahu anhu, bilježi ga imam Ebu Davud i Tirmizi u svojim sunanima, rekao je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, od ljepote čovjekovog ibadeta jeste i lijepo mišljenje o Allahu Đerlešanu. Lijepo mišljenje o Allahu Đerlešanu da ćete obskrbiti, da ćete izliječiti, da ćete sačuvati tebe i tvoju porodcu od belaja, da na sudnjemu danu kada te proživi, da će s tobom lijepo postupiti i da te neće kazniti. Također, došlo je vjerodostojno preko Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao je Allah dželešanuhu, ja ću postupiti prema svome robu onako kako on misli o meni. Pa ako misli o meni lijepo, ja ću sa njim lijepo postupiti. Allah subhanahu wa ta'ala je spustio ovaj zakon među svoje robove. Zbog toga je na vjerniku i na vjernici da imaju lijepo mišljenje o svome gospodaru, a nikako da smatraju da će im se nešto sutra ružno desiti, da će nedu Allah dželešanu izgubiti svoju porodicu, da ih Allah neće izliječiti. Ili da, još gore od toga, kada ih Allah dželešanu na sudnjemu danu proživi, da bez ikakve sumnje će ih kazniti i u džehennem strpati. To nije osobina vjernike i vjernice. Vjernik i vjernica smatraju da je Allah dželešanu milostiv. Vjeruju u njegovu milost, vjeruju u njegovu blagost, vjeruju da onda kada su povjerovali u Allaha dželešanuhu, kada su mu pali na seždu, kada smatraju Kur'an i sunnet istinom od Allaha dželešanuhu i to isto slijede, da mole ga subhanahu wa ta'ala da im se smiluje i da primi njihove dove i da ih sačuva zla ovoga i onoga svijeta. Allah subhanahu wa ta'ala zbog toga nas je stvorio. Stvorio nas je kako bi nas uputio i zbog toga je stalno vjerovjesnike slao. 120.000 vjerovjesnika samo iz jednog jedinog razloga, a to je, o ljudi, recite la ilaha illallah. O ljudi, uputite se na pravi put, jer onaj ko se uputi na pravi put, bit će spašen. Assalamu alaikum wa rahmatullah.